Bog svima. Moji vijedni gledatelji znaju da nisam već duže vrijeme snimao na HCL-u. A dok nisam uopće igrao na HCL-u, oni su napravili dosta novih stvari, napravili su puno izmjena. Završili su vijećnicu. Otvorili su shopove. Završena je i banka. Već su zaposlili neke ljude. Recimo, dobrodošli u HCL banku. Ovo je portir, ne piše mu ime. Ne znam kako se zove. Zove se Nusonja. Evo ga, ovo je infopult. Security Bjelić DOO. A tu je i naša sudnica. Jer ne možemo naše probleme rješavati na ulici. Pošto je toliko puna promjena na serveru, mislim je došlo vrijeme da i ja napravim neke izmjene. A počet ću od svog introa. Evo vam novi intro koji sam napravio za HCL server, pa pogledajte. I što kažete na novi intro? Slobodno ostavite komentare i recite što vam se svidjelo, što vam se nije svidjelo. Ili ako imate možda prijedlog kakvu sliku da ubacim, ili možda ste vi radili neku sliku, ili možda znate neku dobru pjesmu koja naravno nema copyright, pa da ubacim u svoj novi intro. Prijedloge, kritike, pohvale, slobodno napišite u komentarima, mi će biti drago da vidim, da pročitam njih. I to je to, to je ova izmjena za ovu epizodu. U sljedećoj epizodi ćemo raditi još nekoliko izmjena. A dotad, ostanite mi dobri, pišite zadaću, nemojte pušiti, nemojte piti, to nije zdravo za vas. Pijte samo s high cool, kao ja. Pozdrav!